Dobar dan, dobrodošle i dobrodošli na okrugli stol pod nazivom Zakon o pobačaju za 21. stoljeće. Moje ime je Nives Miošić i ja ću danas moderirati današnju raspravu. Povod za održavanje ovog okruglog stola u organizaciji CESI, Centra za edukaciju, savjetovanje i istraživanje i inicijative liječnika za regulaciju priziva savjesti je dugo očekivana odluka Ustavnog suda o ustavnosti zakona o pobačaju iz 70. godina prošlog stoljeća. Kao što znamo, Ustavni sud je donio rješenje da je pobačaj na zahtjev žene do 10. tjedna trudnoće zapravo njezina autonomna odluka, a nakon 10. tjedna ovisan o medicinskim indikacijama i može se izvršiti u dogovoru sa stručnjacima. No, u svom rješenju Ustavni sud je isto tako zakonodavcu dao mogućnost da uredi i neka druga pitanja, poput pitanja edukacije i informiranja žena o seksualnoj edukaciji i o kontracepciji, ili reguliranje pitanja priziva savjesti liječnika u javnim medicinskim ustanovama. Ta i još neka druga pitanja su pitanja kojima će se ovaj okrugli stol baviti. Znači, polazna točka danas ovog okruglog stola je da je pobačaj na zahtjev do 10. tjedna trudnoće autonomna odluka žene. Danas su s nama doktorica Ivana Radačić sa Instituta Ivo Pilar, koja će nam dati kratki uvodni pregled međunarodno-pravnih normi koje reguliraju pitanja o kojima sam govorila. Nakon toga, nakon Ivane, a ravno preko puta mene je doktorica Jasenka Grujić-Koračin, ginekologinja sa dugogodišnjim iskustvom, koja će govoriti o nekim konkretnim prijedlozima koje se tiču reguliranja same procedure pobačaja na zahtjev. Nakon nje govorit će dr. Dubravko Lepušić sa KBC-a Sestre Milosrdnice, ginekolog, koji će govoriti o važnosti i sadržaju seksualne edukacije, odnosno o četvrtom modulu zdravstvenog odgoja. I na kraju doktorica Gorjana Đurić, pedijatrica u mirovini, koja će se u svom izlaganju osvrnuti na pitanje regulacije priziva savjesti. Ja molim naše uvodničare i uvodničarke da svoja izlaganja pokušaju svesti na otprilike 10 minuta kako bismo doista otvorili prostor za raspravu u pitanjima koje ćemo danas ovdje otvoriti. Pa evo, Ivana, izvoli. Hvala lijepo, evo ja ću stajati s obzirom da imam prezentaciju. Ono što bih ja, dakle, vam htjela ukratko obrazložiti jesu zapravo, vidjet ćete odluku, odnosno rješenje Ustavnog suda vezano uz pitanje o kojem smo govorili, koja je praksa u međunarodnom pravu u sustavu zaštite ljudskih prava i koje su onda implikacije za izradu hrvatskog zakona. Pa ako krenemo, evo, ovo je manje više parafrazirano rješenje Ustavnog suda od 21. veljače 2017. Znači, da ponovimo, Ustavni sud je rekao da u sklopu prava na privatnost zapravo postoji pravo na reproduktivno samoodređenje, odnosno, kako ga je nazvao, pravo žene na vlastiti duhovni i tjelesni integritet, koji uključuje odluku hoće li začeti dijete i kako će se njena trudnoća razvijati. Ustavni sud također je rekao da je zaštita prenatalnog života pitanje vrijednosti, ustavno-pravnih vrijednosti, međutim, da ta zaštita može ići samo do one granice gdje se ne zadire u to pravo na privatnost. I u skladu s time Ustavni sud zaključio je da rješenje u zakonu iz 1977. koje, dakle, kako je već i Nive spomenula, dopušta pobačaj zahtjev do 10. tjedna, a poslije u slučaju medicinskih, etičkih ili genetičkih ovih indikacija, da je u skladu sa Ustavom. Ono što je Ustavni sud međutim rekao, da je potrebno osuvremeniti zakon
I u tom smislu je rekao da zakonodavac sada može odrediti edukativne i preventivne mjere, pa je primjerice spomenuo reproduktivno i spolno obrazovanje. Također je spomenuo mogućnost primjerenog razdoblja razmišljanja prije donošenja odluke o prekidu ili nastavku trudnoće, s ciljem zapravo pružanja informacija o trudnoći i uslugama koje stoje na raspolaganju, pa je ovdje i navedeno koje bi te usluge mogle biti. Pitanje je koliko one zaista postoje u Hrvatskoj i koliko se uopće ovim zakonom može riješiti ova sva pitanja koja su definitivno ključna isto kad govorimo o ovoj temi. Također je Ustavni sud rekao da zakonodavac može riješiti pitanje troškova, da li će ići na teret, znači, obveznog zdravstvenog osiguranja ili će ih plaćati žene, i reguliranje priziva savjesti. I to je, dakle, ono o čemu sada danas i u budućnosti trebamo raspraviti, na koji način će se to riješiti. I moje izlaganje, cilj mojeg izlaganja je pokazati koji već međunarodno pravni standardi postoje. Dakle, zakonodavac nije slobodan baš to riješiti na koji način hoće ili na koji način bi određene društvene interesne skupine htjele, već u skladu sa međunarodno pravnim normama. Pa ću se i osvrnuti na međunarodno-pravne norme i posebice na ova pitanja. Dakle, pravo na reproduktivno samoodređenje najčešće, s obzirom da zapravo ne postoji konvencija koja bi uređivala ta pitanja, smatra se dijelom već priznatih prava, kao što je bilo rečeno na Međunarodnoj konferenciji o razvoju i populaciji iz 94. i često se upravo čita u pravo na privatan život, kao što ga je iščitao i Ustavni sud, s time da su implicirana i čitava niz drugih prava. Znači, pravo na reproduktivno samoodređenje je zapravo pravo odlučiti da li, kada, koliko i u kojim razmacima imati djece i imati informacije i sredstva zapravo za donijeti tu odluku. Spominje se izričito u nekim dokumentima, za nas je relevantna ova konvencija Ujedinjenih naroda o uklanjanju svih oblika diskriminacija žena, koja sadrži dvije relevantne odredbe, neću vam čitati, ovdje vam stoje. Međutim, s obzirom da se zapravo reproduktivna prava, kao što sam rekla, smatraju dijelom već priznatih, apstraktno definiranih prava koje su zajamčene međunarodnim ugovorima, svi odbori Ujedinjenih naroda bavili su se i pitanjem reproduktivnih prava. Kad kažem odbori Ujedinjenih naroda, to su tijela koja nadziru kako države članice primjenjuju prava koja su priznata pojedinom konvencijom. Hrvatska je ratificirala manje više sve bitne konvencije Ujedinjenih naroda, osim o pravima migranata, ali da sad ne ulazim u detalje, i ima obavezu, znači, i ovaj odborima Ujedinjenih naroda podnositi izvješća kako implementira prava koja su zajamčena tim konvencijama, na što ti odbori donose zaključne komentare. Ono što još odbori rade je da donose opće komentare po pitanjima pojedinih prava koja su zajamčena konvencijama i mogu odlučivati u individualnim pritužbama, ako imaju tu jurisdikciju, ako je država to priznala, u kojem onda slučaju su zapravo neko kvazi sudbeno tijelo. I ovo su neki od primjera odluka, odnosno dokumenata koji se tiču upravo reproduktivnih prava. Odbor za ljudska prava, dakle, imao je veliki broj predmeta koji su se odnosili na zapravo nedostupnost pobačaja u pojedinim situacijama. Neću ulaziti sada u detalje. Također, u općem komentaru 28 povezao je pitanje pobačaja sa pravom na život i naglasio kako u slučaju kada su restriktivni zakoni, kakve to ima posljedice na stope smrtnosti žena. Odbor za uklanjanje svih oblika diskriminacije nad ženama također je imao predmet i dvije relevantne preporuke. Aha. Odbor za ekonomska i socijalna prava je donio komentar koji se upravo tiče prava na reproduktivno i seksualno zdravlje. Odbor za prava djece, također pravo na zdravlje. Znači, ono što je bitno naglasiti, da su odbori svi naglašavali da se restriktivni zakoni moraju liberalizirati, da se indikacije moraju široko tumačiti, pa tako, na primjer,
medicinska indikacija ne tiče se samo fizičkog zdravlja, nego i psihološkog zdravlja i dobrobiti žena. Što su još naglašavali? Naglašavali su da kada država donese zakon o pobačaju, da mora osigurati da on bude dostupan u praksi, znači da mora postojati nekakva procedura koja je pravo, koja će omogućiti pravovremenu i slobodnu odluku žena. I zalagali su se za dekriminalizaciju pobačaja, bez obzira da li je zakonit ili ne, i svakako ukidanje bilo kakvih kaznenih mjera prema ženama koje pobace. Ovim pitanjima reproduktivnih prava i pobačaja bavio se i Europski sud za ljudska prava, prije toga Europska komisija za ljudska prava. I oni su razmatrali dvije vrste pitanja. Jedno je regulaciju pobačaja, znači u kojim slučajevima je pobačaj dopušten u raznim zakonima država i da li to onda krši eventualna prava na život fetusa i prava potencijalnih očeva. I to su, znači imali smo predmet ova prva tri koji su podnijeli muškarci i ova druga dva koji su podnijeli žene tvrdeći da su zakoni preograničavajući za njih. I imali smo čitav niz predmeta koji se bave dostupnosti pobačaja u praksi. I tijela koje implementiraju Europsku konvenciju za zaštitu ljudska prava zapravo su donijeli čitav niz standarda vezanih uz dostupnost pobačaja u praksi. Ono što je zapravo proizlazi iz svih tih predmeta koje sam sad navela, općih komentara i zaključnih preporuka na izvješća država članica i prakse Europskog suda za ljudska prava je sljedeće. Restriktivni zakoni moraju se liberalizirati, a indikacije široko interpretirati. Znači, nama ostaje ovaj liberalni zakon. Ono što je relevantno da indikacije trebaju biti široko interpretirane, znači nakon 10. tjedna. Zakonodavni okvir mora biti takav da ne onemogućuje pristup pobačaju u praksi. Znači, države moraju osigurati pravovremen i neometan pristup pobačaju. I to je ono sad ključno, kao pri izradi ovog zakona treba paziti da zakon bude takav da se osigura dostupnost i pristup pobačaju u praksi. Ovo je iz općeg komentara Odbora za ekonomska, socijalna i kulturna prava koji kaže da usluge pobačaja moraju biti dostupne, pristupačne, fizički i geografski, financijski i informacijski, prikladne i dobre kvalitete. I opet iz iste tog općeg komentara o pravu na reproduktivno i seksualno zdravlje i eksplicitno i jako relevantno s obzirom na to da je Ustavni sud rekao da bi se možda trebale uvesti nekakve periode čekanja, upravo se smatra da je to jedna od prepreka pristupu pobačaju u praksi i da to ne bi trebalo biti u zakonima. To nisu samo rekli odbori za Ujedinjenih naroda, nego recimo i Svjetska zdravstvena organizacija također. Znači, smatra se da su pristrano savjetovanje, obvezni periodi čekanja ili zahtjevi za autorizacijom trećih osoba proceduralne prepreke koji se trebaju ukinuti. A prigovor savjesti mora biti reguliran na način da ne onemogućuju pristup pobačaju. To proizlazi isto iz zaključnih komentara na pojedina izvješća država članica, isto iz ovoga općeg komentara Odbora za ekonomske i socijalna prava, prakse Europskog suda za ljudska prava u poljskim predmetima, svugdje se povlačilo to pitanje i svugdje je rečeno, znači, da prigovor savjesti mora biti reguliran na način koji ne onemogućava izvršenje usluge pobačaja u praksi. I sad bih se posebno svrnula na ono što je relevantno baš za Hrvatsku, odnosno gdje imamo nešto od tih međunarodno-pravnih standarda baš u odnosu na hrvatsku situaciju. Ako se sjećate, iz 2008. imali smo predmet Interrights protiv Hrvatske u kojem je sudjelovao i CESI, a odnosio se taj predmet na zapravo spolni odgoj u Hrvatskoj. Ono što su tvrdili, znači, podnositelji te pritužbe je da spolni odgoj nije bio adekvatan ni u smislu broja sati i njegove konceptualizacije, niti u smislu sadržaja, a osim toga da je imao i diskriminatorne elemente. I tu je Odbor za socijalna prava u okviru Vijeća Europe rekao zapravo da ima nekih nedostataka, ali da sve ukupno gledajući nije,
nije tako strašno, osim onog dijela gdje smo imali eksplicitno diskriminatorne udžbenike gdje se na derogatoran i stigmatizirajući način pisalo o homoseksualnim osobama. Međutim, odbor je tu naglasio da spolni odgoj mora biti imati prikladan broj sati, dostupan djeci, mora biti dobre kvalitete, mora biti moderan po pitanju sadržaja, znanstveno utemeljen i mora imati sustav evaluacije, ali neću dalje o tome jer će doktor Lepušić, gotovo si, samo imamo ovo. Ok, samo da sad vidimo kratko što nam je sada 2015. Odbor za uklanjanje svih oblika diskriminacije nad ženama rekao vezano u situaciju po pitanju reproduktivnih prava u Hrvatskoj. Nisam prevađala, znači ovo je direktno iz zaključnih komentara. Uglavnom, odbor je bio zabrinut o praksi priziva savjesti u Hrvatskoj, kojom se onemogućava onda u pojedinim slučajima pristup pobačaju. Također je bio zabrinut time što pobačaj i moderna kontracepcija nisu ne plaćaju se iz zdravstvenog osiguranja i što je zapravo opće korištenje i pristup i dostupnost modernih oblika kontracepcije nije baš na nivou, posebice za žene koje su u nepovoljnoj situaciji. I stoga je odbor zatražio od Republike Hrvatske da zapravo regulira priziv savjesti na način da on ne onemogućava pristup pobačaju. Također da osigura da su pobačaj i moderna kontracepcija pokriveni obveznim zdravstvenim osiguranjem i da osigura zapravo pristup i dostupnost modernih oblika kontracepcije i reproduktivnih službi. Evo, posljednji slajd. Ako sada, znači, vidimo sve što postoji u međunarodnom pravu i posebice ove dvije relevantne odluke koje se odnose na Hrvatsku, mislim da nam je jasno da ova pitanja koje Ustavni sud postavio treba regulirati na sljedeći način. Znači, osigurati da spolni odgoj, e sad kakav, o tome će dr. Lepušić bude u školama i da bude nediskriminatoran, da obvezni periodi čekanja i obvezna savjetovanja nisu dopuštena, da treba regulirati prigovor savjesti na način kako to zahtijevaju međunarodni standardi, da bi troškovi pobačaja SIDO trebali ići na teret Hrvatskog zdravstvenog osiguranja i da treba osigurati dostupnost kontracepcijskih sredstva, pogotovo kad su u pitanju žene koje su u nepovoljnom položaju. Evo, hvala. Hvala lijepo, Ivana. Idemo odmah dalje. Doktorica Jasenka Grujić-Koračin, o konkretnim prijedlozima kako regulirati neka od ovih pitanja u zakonu koji će se donositi, odnosno mijenjati. Dame i gospodo, kolegice i kolege, poštovani predsjedniče komore. Ništa nije doprinijelo smanjenju mortaliteta žena, osim zbrinjavanja obstetričkih krvarenja i liječenja babinje groznice, kao što je to doprinijela legalizacija pobačaja. Od svih trudnoća u svijetu ima oko više od 200 miliona, 25% skoro polovica toga broja jesu pobačaji u nesigurnim uvjetima. Pobačaj u nesigurnim uvjetima vrlo su čest uzrok maternalnih smrti, pa se do 18% tih smrti događa zbog pobačaja koje vrši nestručna osoba u neadekvatnim uvjetima. Troškovi liječenja u zemljama u razvoju prelaze 200 miliona dolara, dakle liječenja komplikacija takvih pobačaja u nesigurnim uvjetima. Restriktivni zakoni ne dovode do smanjenja stope pobačaja. Restriktivni zakoni dovode samo do odljeva u ilegalu. Dakle, ovdje se jasno vidi, to je poruka Guttmacherovog instituta koji inzistira na tom da se ovaj slajd pokazuje gdje god se može, da je u zemljama u kojima postoje restriktivni pobačaj stopa 37, u onima gdje je pobačaj dozvoljen na zahtjev, stopa pobačaja je 34.
Stoga je Svjetska zdravstvena organizacija još 2003. učinila smjernice, predočila smjernice za vršenje sigurnog pobačaja. Ovo je drugo izdanje tih smjernica koje su dostupne na internetu svima. Pa ja ću spomenuti samo neke činjenice, a to je da se pobačaj vrši na dva načina danas i da žena ima pravo izbora. To je kirurški inducirani pobačaj i medikamentozni pobačaj. Ja govorim sada o pobačaju u prvom trimestru. Liječenje boli je nužno, ovo posebno spominjem, ne idući u detalje koje su doze pojedinih lijekova, to u smjernicama sve piše, pa su za pobačaj u prvom trimestru dovoljni nesteroidni protuupalni lijekovi, lokalna anestezija ili intravenska sedacija, a generalna anestezija nije potrebna. Kad se govori o pobačajima, ne samo da kod nas, ne samo da su naša stručna društva ovdje zakazala, jer na svojim stranicama nisu navela čak niti link na ove smjernice Svjetske zdravstvene organizacije, pa i u našim udžbenicima se pitanje induciranog pobačaja spominje tek usput, nego se uporno proturaju neki mitovi koji nisu istiniti i koje je znanost opovrgnula. Ja ću samo nabrojati te mitove, to su rak dojke i pobačaj, dakle ta povezanost ne postoji, mentalni problemi i pobačaj, postaborcijski sindrom ne postoji, mogućnost zanošenja nakon pobačaja bez komplikacija nije umanjena. Ono što se u posljednje vrijeme tako dovodi u pitanje je osjeća li fetus bol i kada počinje osjećati bol. Na ovom bih se zaustavila zbog toga što je to pitanje koje zadire u emocionalni jedan diskurs, zadire u odnos ispunjen emocijama kad se radi o pitanju prekinuti trudnoću ili ne. Dakle, moramo biti svjesni da tek od 10. tjedna dalje do 17. se razvijaju nociceptori. Dakle, to su završeci živaca u koži i organima koji omogućuju osjećaj boli. Tek u 19. tjednu srednji mozak može procesuirati te osjete, a tek sa 24 tjedna postoje talamokortikalne veze koje omogućuju percepciju boli. Stoga je Britansko društvo ginekologa i opstetričara donijelo zaključke i preporuke u vezi sa davanjem anestezije kada se vrže zahvati na fetusu, pa smatra da prije 24. tjedna nikakva anestezija nije potrebna, s tim u vezi i pobačaj je dozvoljen do 24. tjedna. Temeljni prijedlozi i procedure. Ovo je važno. Postupak prekida trudnoće je hitan. Prekid trudnoće može se izvršiti do kraja 10. tjedna od začeća u ovlaštenim ustanovama, javnim i privatnim, koje imaju organiziranu jedinicu za ginekologiju i porodništvo i naravno mogućnost resuscitacije. Žena ima pravo uz informirani pristanak odabrati metodu pobačaja. Dalje, uz zahtjev za prekid trudnoće koji podnosi maloljetna osoba koja nije navršila 16 godina, nije potreban pristanak roditelja i staratelja. Prema odboru, odluci odbora ili preporukama odbora za prava djeteta iz 2016. koji kaže da je protiv autorizacije roditelja i drugih u takvom slučaju.
Nakon 10. tjedna od začeća, prekid trudnoće može se učiniti u slučaju opasnosti za život žene, teških bolesti, težih malformacija, bolesti ili kromosomalnih bolesti ploda, te u slučaju silovanja i incesta. Prekid trudnoće ili silovanja nemoćne osobe, naravno. Prekid trudnoće može se izvršiti do kraja 24. tjedna, iznimno i nakon toga. Danas se na sreću ne srećemo više sa, ili se rijetko srećemo sa anencefalijom i porodom anencefalusa, ali u takvim slučajima bi mogao pobačaj biti dozvoljen. Prijavljivanje postupaka pobačaja Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo je obvezno i ovdje molim da shvatimo da je ovo neobično važno, jer nije dovoljno mahati sa jednom od najnižih stopa pobačaja u svijetu koju ima Hrvatska, uz izvanredno nisku prevalenciju upotrebe kontracepcije i uz činjenicu da je broj odumrlih trudnoća u roku od 20 godina porasao za 30%. Netko se mora zapitati kakvi su to podaci, tko donosi krive podatke, da li se krivo interpretiraju ili ne. Jednom riječju, te službe moraju surađivati. Troškove pobačaja pokriva HZZO. Pokrivanjem troškova pobačaja od strane HZZO-a dobiva se mnogo štošta, mogućnost da i siromašne mlade žene imaju jednaka prava, kao i one koje si to mogu priuštiti, ali se dobiva i mogućnost nadzora nad tom problematikom i apsolutna legalizacija pobačaja. Što se tiče perioda čekanja i savjetovanja, apsolutno se protivimo bilo kakvom periodu čekanja, jer mandatorni period čekanja dovodi do odlaganja postupka, a mi znamo da što se pobačaj vrši u kasnijoj fazi, tim je mogućnost komplikacija i rizici rastu. Osim toga, kad žena dođe u bolnicu, ona bude naručena na pobačaj, prema tome period čekanja već postoji, neće s vrata joj se učiniti prekid trudnoće. Treba li ženama savjetovanje? Kao i mandatorni period čekanja, predstavlja prepreku pristupu pobačaja i diskvalificira ženu kao kompetentnu osobu. Američko društvo ginekologa opstetričara smatra da treba pobačaj biti predmet o kojem raspravlja i kojeg rješava liječnik i žena, bez uplitanja trećih osoba. Na kraju bih pročitala dio iz etičkih preporuka Svjetske udruge ginekologa i opstetričara, a tiče se ovog savjetovanja i toga što je zapravo, kako mi percipiramo žene i kakve stereotipe imamo o ženama. Žena nije lutka kojom se može manipulirati. Figo kaže, argument da je pobačaj štetan za ženu jer će ona žaliti i kajati se, temelji se na uvjerenju da žene donose promjenjive, impulzivne, emocionalne odluke te traže vodstvo postojanih i razboritih, obično muških zaštitnika svojih interesa. Zdravstveni djelatnici i djelatnice trebaju biti svjesni i oduprijeti se vlastitim stereotipima o ženama kao onima koje svoje osobno i društveno ispunjenje traže prvenstveno u majčinstvu. Skloni su se žrtvovati i interes fetusa staviti iznad vlastitoga, emocionalne su i ranjive, te im nedostaje zdrava moralna prosudba. Još jednom, žena nije lutka, ima pravo na svoju autonomnu odluku, a pitanje pobačaja ne počinje ni statistikom, ni procedurama. Pitanje pobačaja počinje edukacijom, završava kontracepcijom. Lepi, izvoli. Hvala lijepo doktorici Grujić-Koračin i sada doktor Dubravko Lepušić o pitanjima i standardima spolnog obrazovanja. Tu ima ovako epski jako puno slajdova, ali ja ću vam to skratiti
Dakle, ono čemu ću vam ja pričati je jedan od... Čuje se. Jedan od zaključaka Ustavnog suda je bio da bi trebalo educirati mlade, a ja bih rekao i širu populaciju, odnosno generalnu populaciju u Hrvatskoj. Po mojim iskustvima od zadnjih 10 godina koliko idem po školama, vjerujte mi da uopće nije problem sa mladima, problem je sa roditeljima, koji bi u stvari svoje djece htjeli ono što oni nikada u životu nisu radili. Jako mi se sviđa, Sanja, ona vaša naljepnica, znanje plus izbor. Izvrsno, stvarno, i to je nešto što je jako dobro. Zdravstveni odgoj koji u Hrvatskoj, znate, postoje kontroverze, u stvari nisu postojali u zdravstvenom odgoju, nego u četvrtom modulu, gdje su moji kolege, profesor Štunhofer, profesorica Kuzman i profesorica Ništ i ja, smo radili na četvrtom modulu, koji je izazvao silne kontroverze iz jednostavnog razloga, jer postoji ono, znate, kad spojite mladi pa seks, pa to je za neke strukture ili nepoželjno o tome pričati, ili nije zgodno, i ne znam šta, ono, lažni moral. A s druge strane, ne znam da se hvalim, nema opće veze, nego neke zemlje u regiji su prepoznale dobru stvar u našem zdravstvenom odgoju, tako da sam ja ove godine ravno 5 puta pozvan u Srbiju. Ja se nadam da mi političke strukture neće zamiriti da sad bude malo zloče što 5 puta idem u Srbiju prezentirati naš zdravstveni odgoj. 2 puta sam bio u Novom Sadu, sada nedavno u Zaječaru, pa onda idem u Beograd, još i ponovno u Niš. Srbija, dakle, formira svoj zdravstveni odgoj i željela bi čuti naša iskustva u svezi toga. Isto tako bio sam, neki dan sam bio inače i u Bosni i Hercegovini, u Travniku i u Vitezu iz istog razloga. I sada da krenem sa predavanjem, ja ću vam u stvari približiti koliko je u stvari to specifična populacija taksativna, ima jako puno slajdova, ali ćemo brzo kroz to proći, koliko je važna edukacija za mlade, jer su oni u stvari specifična populacija, tu govorim prvenstveno o adolescentima kao ciljnoj populaciji. Ako se ne bu vidlo, bum ja čital. Dakle, ovako, adolescencija je najzdravije razdoblje života ljudi. Ako je povežemo sa seksualnim ponašanjem, onda ono ovisi ne o spolu, nego o okruženju u kojem takva osoba živi. To je inače vrijeme povećane ranjivosti, novih spoznaja, novih iskustava, razdoblje usamljenosti, zabrinutosti, preuzimanja odgovornosti. Po definiciji Svjetske zdravstvene organizacije, adolescenti su osobe u dobi od 10 do 19 godina starosti i kod njih je pojavnost bolesti povećana prvenstveno radi neurednog načina života, neredovite ishrane i sklonosti promjenama partnera ili promiskuiteta na početku njihove spolne aktivnosti. Početak adolescencije, to znaju kolege ovdje, je određen biološkim karakteristikama, ali kraj adolescencije je prvenstveno socijalnim kriterijima, to znači osamostaljivanje od roditelja, završetak naobrazbe, preuzimanje odgovornosti, prelazak iz uloge učenika u ulogu zaposlenika, ali ono što je bitno to je da se kod njih mijenja pomak pažnje od obitelji prema vršnjacima. Zašto su oni društvena skupina povećanog rizika? Iz nekoliko stvari. Prvenstveno, na početku svoje spolne aktivnosti. Radi potrebe za seksualnim eksperimentiranjem, slabog znanja o spolnim bolestima, hedonizam kao vrijednosna orijentacija. Oni više vjeruju vršnjacima u višim razredima nego uzimo prvenstveno roditeljima, pa onda profesorima u školi, pa onda liječnicima. Smatraju da im se ništa ne može dogoditi. Cijela ta priča o malo slobodnijem ponašanju mladih počinje od 60. godina prošlog stoljeća, to je inače vrijeme kada je izmišljena pilula, kontracepcijska pilula, kada su mladi, zbog tolerantnijeg stava zapadnog dijela svijeta, misle politički na zapadnu Europu, sve ranije stupali u spolni život uz izražen promiskuitet. A do čega je to dovelo? Do naglog širenja spolnih bolesti uz njihove komplikacije. To su različita upalna stanja, ali kao što ovdje piše, povećanje učestalosti i neplodnosti. To je naročito bitno za našu sredinu, ne zato što bi Hrvatska imala nešto više takozvanih neplodnih žena nego bilo gdje drugdje u svijetu, nego zato što u Hrvatskoj postoji već 10 godina negativan natalitet. Dakle, ima nas sve manje. Ako tome pridodate nemogućnost rađanja žene koje bi htjele roditi, a ne mogu jer imaju posljedicu neadekvatno liječenih ili neliječenih spolnih bolesti, onda je to za ovo podneblje najblaže rečeno katastrofa. Po statistikama Zavoda za javno zdravstvo, spolna aktivnost u Hrvatskoj počinje sa 17 godinama među djevojčicama, 16 za dječake. Jedna anketa koju je radio taj zavod pokazala je da prije nekoliko godina da skoro 70% mladih ispitanika je izjavilo da bi se upustilo u romantične avanture, a više od polovice tih ispitanika je to podrazumijevalo seks bez iznimke. Što bi učinili kada im pukne kondom? Svega 25% je reklo da bi se savjetovalo sa liječnikom, a velika većina u stvari ne zna što bi napravila. Čimbenici koji povećavaju vjerojatnost rizičnog seksualnog ponašanja u mladih su prvenstveno sve ranija seksualna inicijacija i sklonost rizicima, prvenstveno alkoholu i drogama, ali i nekorištenje kontraceptivnih sredstava, niska razina informiranosti o tim temama i tradicionalni diskriminirajući stavovi prvenstveno prema ženama. Isto tako i osjećaj krivice prilikom uzimanja kontracepcije koji je često povezan sa religijskom inicijacijom. Ovdje se postavlja jedno pitanje da li je niža razina korištenja zaštite u Hrvatskoj povezana sa povećanom religioznošću početkom 90. godina, pa se postavlja pitanje, teško je reći, ja bih odgovorio kratko i jasno da.
U Republici Hrvatskoj inače korištenje zaštite, čisto kao ilustracija, ovo što je malo prije rekla kolegica Grujić, među mladima, među adolescenticama, kada govorimo o pilulama, je 3 puta manje nego u zapadnoj Europi. Evo, odnos je 12 prema 35% o korištenju pilula. I sada zaštita reproduktivnog prava na mladih obuhvaća prvenstveno edukaciju o spolnosti i reprodukciji, isto tako i edukaciju o planiranju obitelji i primjeni kontracepcije. Ali ono što su kod njih glavni problemi, to su prekidi trudnoće, odnosno abortusi, adolescentske neželjene trudnoće, porodi, kontracepcija, spolno prenosive bolesti, spolno nasilje i iskorištavanje. Mi nismo izmislili toplu vodu. Topla voda se izmislila davno prije, a nakon nekoliko desetljeća ponovo se raspravlja, dakle, o seksualnom odgoju u školama. Ja ću reći da mi i moji kolege, kada smo krenuli raditi na tom 4. modulu, jedna od prvih stvari je bila da smo tražili udžbenike postojeće, koji su sada u školama, da vidimo da ne dupliramo teme, i udžbenike iz one bivše propale jeli države, inače Hegel je rekao da je sve propalo sa razlogom, pa valjda je ta država prošla, jeli, gdje smo tražili kako je to u ono vrijeme bilo prezentirano mladima. I znate što moram reći sa tugom, žalošću i razočaranošću, da masu tema koje onda obrađivano su na puno liberalni način prezentirane nego što smo mi prezentirali. I ja mislim da smo mi neke od tih stvari prenijeli u zdravstvenu da bi valjda visili na prvoj banderi. Dakle, povijest ne počinje od nas, povijest je davno prije izmišljena. Evo, Prosvjetni savjet Socijalističke Republike Hrvatske 1972. godine je donio opći nastavni plan i program za osnovne škole, gdje je unesena građa odgojnog područja pod nazivom spolni odgoj. Doajen cijele priče je bio profesor Košiće, koji je napisao nekoliko udžbenika, i to još davne 1960. godine seksualni odgoj, a 1973. godine spolni odgoj, priručnik za nastavnike. A prve savjete su adolescenti dobivali u savjetovalištima za psihohigijenu, koji su bili u okviru domova zdravlja tada, u to vrijeme, 60. i 70. godina. Adolescenti, neosporno, sve ranije spolno sazrijevaju, kasnije postižu socijalnu i ekonomsku zrelost. Promijenjen je društveni stav prema njihovoj spolnosti, postoji njihova neupitna spolna aktivnost. Šta god pojedine strukture mislile o tome, razlog je sve to skupa pojavi njihovih trudnoća, pobačaja, patoloških stanja. Ali ono što je za njih karakteristično dalje, oni teže od starije populacije prihvaćaju programe zaštite. Postoji emocionalna i socijalna nezrelost, sklonost riziku i nedosljednost u korištenju metoda zaštite. Što se tiče roditelja, u današnje vrijeme materijalizma, potrošačkog mentaliteta, relativiziranje etičkih vrijednosti, sve manje imaju vrijeme nabaviti se mladima, pa mladi se nekako više okreću medijima i vršnjacima, a mediji, da mi oproste ovi kolege koji su ovdje iz medija, u biti ne vode sustavnu brigu o kvaliteti i točnosti informacija. S druge strane, što se tiče vršnjaka, vrlo često daju netočne informacije o svim tim temama. Dakle, glavni problemi mladi su nedostatak znanja, nedostupnost kontracepcije, izloženost pritisku i spolnom nasilju. Ovo je sad, da se ne zahvalim, znanje užitak projekt koji sam je radio u zadnjih 12 godina, koji je 2008. godine Europska unija stavila na svoje web stranice kao preporuku jednog od načina edukacije mladih. Što se je bio u tome da je to jedan multimedijski projekt gdje smo mi kroz, recimo, zabavu u školama pružali mladima i znanje o tim temama o spolno odgovornom ponašanju. Oni su aktivno bili uključeni u cijeli projekt. Ovo su posteri cijeli niz godina koji su moji dragi prijatelji likovni umjetnici napravili za sve te godine. Ali gledajte, recimo, čisto kao ilustracija, na tim razgovorima, okruglim stolovima, radom u parovima, u grupama i tako dalje, tu su bila razno razna pitanja i teme koje su se obrađivale, i onda je to vrlo slično, znate, mi uvjetno rečeno stariji sjećamo se onoga modre laste pa lasta, na ona pitanja tome, dakle, gotovo identično tome. Recimo, tipa, spavala sam sa dečkovim bratom, da li je to varanje? Ili, recimo, ako imam dva dečka, trebali li uzimati dvije kontracepcijske pile? To su, recimo, bila pitanja. Ali ono što je interesantno, djevojke prvo seksualno iskustvo postižu u okviru stalne veze, dečki, mladići u okviru najčešće veze za jednu noć. Kada ih se, što se tiče kondoma, djevojke su sklonije upotrebi, odnosno razgovor o upotrebi kondoma, dečki ne toliko. E sad ovako, koji su razlozi zašto ne koriste kondom? Kod mladića je to, naravno, povjerenje i veći užitak, a cure to nekako više romantično razmišljaju. Dakle, one govore o povjerenju partnera ili govore o pretpostavku zajedničkoj budućnosti. One bi se već udavale, ne? Pa onda to je razlog zašto pristaju na to da se ne upotrebljava kondom. Ovo je jedna anketa, samo ću taksativno navesti, koju sam radio po 51. srednjoj školi u okviru onog projekta Znanje i užitak. Bila je dosta velika, veliki uzorak učenika koji su odgovarali na razno razna pitanja. Evo, recimo, neki samo od odgovora. Velika većina zna što je masturbacija. Velika većina zna da se AIDS ne prenosi zagrljajem. Ali, recimo, da o hormonskim kontraceptivima bi bilo dobro savjetovati se sa liječnikom, barem da informira o tome, to pola zna, pola ne zna. Ili, recimo, da humani papiloma virus uzrokuje rak vrata maternice, to ih svega trećina zna, 2/3 nema pojma o tome.
Ono što je zabrinjavajuće, to je da recimo prisiljavanje na seks skoro 9% i smatra da to nije zlostavljanje. Kurikulum zdravstvenog odgoja formiran je 2012-2013. godine. Rekao sam ovo za dio povjerenstva gdje smo radili moje kolege i ja na tom famoznom četvrtom modulu. Po meni nije famozan, ali eto. Sadržaj teme su inače bili u nekoliko predmeta integrirani, da sad ovo vam ne čitam sve. Inače, cijeli zdravstveni odgoj u Hrvatskoj ide, bi trebao ići, da tako kažem, znate, ono, dobrodošli u Hrvatsku, kod nas neke stvari koje su etablirane se ne provode ili onako voluntaristički neko radi, neko ne radi, kako se kome sviđa ili kako ko ima, bolje rečeno, politički stav. Znate, u Hrvatskoj je sve politika, pa između ostaloga i to. Dakle, generalni zdravstveni odgoj bi trebao ići od prvog razreda osnovne do četvrtog razreda srednje škole, a naš četvrti modul od trećeg do trećeg razreda. Ovo su ti moduli: živjeti zdravo, prevencija ovisnosti, prevencija nasilničkog ponašanja i spolna rodna ravnopravnost i spolno odgovorno ponašanje mladih na kojem smo radili. Ono što je nama bilo bitno kad smo počeli raditi na tom zdravstvenom odgoju, jer rekao sam malo prije, adolescenti su specifična populacija, da smo posvećivali pažnju adolescentskim navikama i stereotipovima. Da edukacijski programi moraju obuhvatiti sve dimenzije rizičnog spolnog ponašanja, uključujući i seksualno nasilje, toleranciju prema seksualnim manjinama. Što god mi mislili o tome, jer to su ljudi koji postoje i koje treba tolerirati. Pravo na najbolje obrazovanje podrazumijeva potvrđene znanstvene istine, kulturu poštovanja različitosti, razumijevanje društvenih realnosti. A dobro i široko obrazovanje znanstveno je temelj svakoga društva. Osnovni zadatak je smanjiti intenzitet i rasprostranjenost rizičnog spolnog ponašanja, jer ga ne možete iskorijeniti. Biće uvijek osoba koja će se rizično ponašati, ali ga možete smanjiti. I to bitno. Dakle, kurikulum pruža mladima znanje, vještine i na osnovu toga oni donose svoj sustav vrijednosti i stavove. To je, dakle, modul, govorim sad o četvrtom modulu, koji daje mladima znanstveno utemeljene informacije, a nije za cilj utjecati na svjetonazor. U starim domnim skupinama se raspravljaju o nekim kontroverznim temama sa ciljem donošenja vlastitih prosudbi i odluka, osposobljava za kritičko prosuđivanje, odgovorno donošenje odluka, a ono što je naročito važno, tolerancija sa uvažavanjem različitosti. Ovo je ovako, znate, ovako činovnički napisano, ali ja ću reći iz prakse, ovako da vam približim stvar. Dakle, netko može biti protiv kondoma i to je potpuno u redu. Netko može reći, čujte, to je protiv mojih religioznih stavova i to je potpuno u redu. Ali u čemu će biti prednost to što će on proći kroz zdravstveni odgoj? U tome što će znati što je kondom i čemu on služi. On ga ne mora nikad upotrijebiti ako ne želi, ali imat će znanje. I to je ono na čemu smo inzistirali. Dakle, tko provodi zdravstveni odgoj ili trebao provoditi, tako kažemo, razrednici, stručni suradnici, predmetni nastavnici, liječnici. Agencija za odgoj obrazovanje stvara uvjete za to provođenje, a roditelji se, dakle, informiraju kroz roditeljske sastanke. I sad nešto o tema kako to ide za taj četvrti modul. U trećem razredu osnovne škole, odgovornost i poštovanje prema vlastitom tijelu. Četvrti razred, razlike rodnih uloga u društvu, rodna očekivanja među vršnjacima. Peti razred, uloga i pritisak medija u pubertetu, vlastito tijelo. Šesti razred, emocije u vršnjačkim odnosima, uloga medija u vršnjačkim odnosima. Sedmi razred, komunikacija o spolnosti, prihvaćanje različitosti u seksualnosti. Osmi razred, važnost samopoštovanja, asertivnosti, odgovorno spolno ponašanje, rizici preranih seksualnih odnosa. Prvi razred srednje, razvijanje vještina potrebnih za odgovorno seksualno ponašanje, emocija i komunikacija u vezi, medijski prikaz seksualnosti. Drugi razred, razvijanje vještina opet za spolno odgovorno ponašanje, spolno-rodno nasilje, nasilje u vezama mladih. I treći razred, seksualna prava i stereotipovi, seksualno zdravlje, brak, roditeljstvo, obitelj, stigmatizacija, diskriminacija seksualnih manjina. To su sve teme, dakle, koje se obrađuju ili bi se trebalo obrađivati po razredima. Spolno odgovorno ponašanje je dio na kojem sam ja radio, dakle moj dio posla je bio u tom četvrtom modulu spolno odgovorno ponašanje i spolno prenosive bolesti, to je inače tema na kojoj sam ja doktorirao prije 12 godina među mladima. Gledajte, tu su se, kad govorimo o spolno odgovornom ponašanju, iskristalizirala generalno dva stava u cijelome svijetu. Jedno je pitanje apstinencije, o kojoj ću sada reći na sljedećim slajdovima što to je. Samo ću reći sad definiciju apstinencije. Apstinencija je neimanje spolnih odnosa do ulaska u brak ili neke trajne veze, s tim da vam je ta osoba s kojom ulazite u brak ili imate trajnu vezu jedina u seksualnom smislu u cijelom vašem životu. To je apstinencija. I odmah ću vam reći da apstinencija je apsolutno zastupljena kao tema u četvrtom modulu. I niti u jednoj temu mi nismo davali vrijednosni sustav u smislu ono tipa apstinencija je bez veze, se drugo je jako dobro. Ne. Davala se informacija i znanje, a na mladom čovjeku je da odluči što će on konzumirati od toga prema svom pogledu na svijet i obiteljskoj tradiciji. Znači, nikakvo nagovaranje nije bilo ni na što, nego su se davale, dakle, informacije. A dakle, drugo je upotreba kondoma kao zaštitnog sredstva od spolnih bolesti koju zagovara medicinska struka.
Stav medicinske struke su dalje navedeni ovdje po točkama. Dakle, stav medicine kao znanosti je, kada govorimo o spolno odgovornom ponašanju, da mladi čovjek mora imati i preporučuje se da ima skladnu, stabilnu vezu sa vjernim partnerom, redovita upotreba kondoma, s tim da upotreba ostalih metoda kontracepcije ne isključuje kondom. Dakle, pilule se koriste za zaštitu neželjene trudnoće, ali kondom od spolno prenosivih bolesti. Znači, meni je upravo smiješno kada se danas iz određenih struktura napada kondom kao nešto općenito kontracepcija se kao takva napada, ali kondom, pazite, kondom koji se koristi od crnog srednjeg vijeka, kada je on, ajmo reći, bio poželjan, kada su ga koristili one privitivne kondome mornari, dakle, on kasnije dobio kontracepcijsku ulogu tek u 19. stoljeću, a sad odjedanput je on nepoželjan, je li ne? A stoljećima se već upotrebljava. Zatim, provođenje, medicinska struka doista smatra da bi trebalo provoditi abstinenciju, ali u ranoj adolescenciji. Radi fizičke... Dubravko, moram vas malo požuriti. ...nezrelosti, pri kraju sam, bi trebalo... Zanjalo me, majke ti. Dobro. Bi trebalo, dakle, provoditi abstinenciju. I izbjegavanje, dakle, kontakta sa osobom rizičnom na spolnu bolest. Abstinencija. Tu treba razgraničiti abstinenciju kao izbor za seksualno ponašanje i abstinencijske programe. Naime, abstinencijski programi su konzervativni pristup seksualnoj edukaciji, a temelji se na religijskom moralu i vrijednostima, idealu heteroobiteljskog života, patrijarhalnom radnom poretku, protivljenje kontracepciji, abortusu, homoseksualnosti, pobačajima. Dakle, protivno je svim trenutnim hrvatskim zakonima i principima javnog zdravstva, a lobiraju da njihovi programi uđu u škole. Oni, dakle, karakteristike su da je jedan sustav vrijednosti ispravan za sve osobe, apsolutno, takav je njihov stav, da pružaju totalno netočne informacije o temama kao što su, recimo, abortus, masturbacija, kontracepcija, seksualna orijentacija, da, recimo, govore, na primjer, o kondomu samo u terminima njihove neučinkovitosti i moralne neprikladnosti, ili, recimo, preuveličavaju statistike o spolno prenosivim bolestima, ali ono što je važno, potpuno negiraju seksualna i reproduktivna prava žena kao osnovna ljudska prava po konvencijama Ujedinjenih nacija. I sad organizacija rada sa učenicima, da vas to ne zamaram, u zaključku, interes svakoga društva imati educirane ljude. Na tome smo mi, dakle, inzistirali, inzistirat ćemo i dalje i od toga ne odstupamo. Vlastiti izbor mlade osobe je moguće jedino onda ako ima znanje. Ako nema znanje, a šta će ona izabrati? Ako vi njoj pružite, govorite samo da je jedino ispravna abstinencija, ništa drugo, a što će izabrati? To je, dakle, naredba. Naredba, upotrebljavaj abstinenciju, ništa drugo. Ali ako imate abstinenciju i pet drugih stvari, znači što će izabrati prema svom vlastitom pogledu na svijet. Nema mjesta političkoj i religioznoj agitaciji u javnim školama. Ja govorim o javnim, a ne religioznim školama. Jer javne škole moraju biti hramovi znanja, građanskog uzdizanja, vrijednosno neutralne i za sve potpuno iste. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo doktore Lepušiću. I za kraj imamo izlaganje vezano za regulaciju pitanja priziva savjesti. Može. Hvala lijepa. Zapaliti, ali ja ću ostati tu sjediti. Dakle, reći ćemo nekoliko riječi o pravu na priziv savjesti liječnika i drugih zdravstvenih radnika. Relativno novom pravu, ali sa učincima koje prelaze samo grupu kojoj su posvećena. Danas se smatra da je pravo na priziv savjesti koje koriste zdravstveni radnici najučinkovitija barijera za realizaciju reproduktivnih prava žena, u prvom redu pobačaja, ali se odnosi i na trajnu i privremenu kontracepciju, na hitnu kontracepciju, na spolnu edukaciju i informiranje i nekada i na prenatalnu dijagnostiku. Znači, ima dosta područja u kome se ono koristi. Spomenula sam da se ne radi o pravu koje se odnosi samo na zdravstvene radnike, po tim razumijevam liječnike raznih specijalnosti, medicinske sestre, primalje,
farmaceute, anesteziologe, znači to su sve ti medicinski radnici koji eventualno mogu koristiti priziv savjesti za odbijanje vršenja legalnih i standardiziranih medicinskih zahvata zbog vlastitih, osobnih, moralnih, vjerskih, etičkih uvjerenja. Ima, kao što vidimo, priziv savjesti učinke i povezanje sa profesionalnim kodeksom, sa civilnim zakonima koji reguliraju zdravstvenu zaštitu, sa organizacijom zdravstvene službe i, naravno, pravima pacijenata, odnosno u ovom slučaju pacijentica. A prava pacijenata su zapravo temeljna ljudska prava projicirana u situaciju zdravstvene zaštite. Rezultat prava na priziv savjesti je danas u našim prilikama zapravo odbijanje vršenja legalnih i standardiziranih medicinskih postupaka. To je takozvani negativni priziv savjesti, jer se odbija nešto činiti, na to se ima pravo i ne povlači za sobom nikakve sankcije. Postoji i pozitivno pravo na priziv savjesti, gdje se može činiti nešto što je propisima možda zabranjene ili što je loše viđeno u određenoj zajednici. O tome se ovdje ne govori, a treba će se o tome jedan puta isto govoriti, ali danas svakako nećemo. Šta dobiva zdravstveni radnik ovim pravom na priziv savjesti? On dobiva tu mogućnost da, čuvajući svoj integritet, temeljem njegovih inherentnih vrijednosnih stavova, ne obavlja ono što on smatra lošim ili nepodesnim. Međutim, zdravstveni radnici su stekli to pravo, ali pri tome i obaveze o kojima manje govorimo. Pa ćemo ih sad ovdje spomenuti, jer ih treba u novom zakonu ojačati. S obzirom da njihovo pravo utječe na prava drugih, u ovom slučaju na prava žena, na različite načine, ne možemo kasnije udiskutirati o tome, treba reći da onaj zdravstveni radnik koji je stekao pravo da zbog priziva savjesti ne obavlja određene zahvate, kažemo pobačaj, jer je to najčešći problem, on ima po zakonu obavezu da informira pacijenticu o svojim razlozima. On ne može reći pacijentici: neću napraviti pobačaj, gospođo, zbog toga što je on štetan, vi nećete poslije imati djece ili dobit ćete rak. On treba reći: ja ne mogu, ja neću vam obaviti pobačaj jer imam priziv savjesti. To je moj osobni stav, bilo kakav, bilo koje etiologije, zbog koga ga neću obaviti. Istovremeno, on je dužan da informira tu pacijenticu o zahvatu koji je u igri i omogućio davanje informiranog pristanka. Znači, mora objasniti o čemu se radi, kakav je to zahvat, pobačaj, kakav može biti, o kontracepciji, dati informaciju temeljenu na znanstvenim postulatima i znanstvenim činjenicama i omogućiti takvoj pacijentici da se onda ona odluči. Ono što je strašno bitno, to je da je zdravstveni radnik, najčešće liječnik, koji koristi priziv savjesti za nevršenje neke medicinske radnje, dužan transferirati pacijenticu onom liječniku koji
nema priziv savjesti i koji će zahvat učiniti kvalitetno, na vrijeme i bez dodatnih opterećenja za pacijenticu. Dalje je obavezan u stanjima hitnoće, u stanjima vitalne ugroženosti, ako ne postoji liječnik koji nema priziv savjesti, ako on nije dohvatljiv, pružiti hitnu medicinsku pomoć i usprkos vlastitog priziva savjesti. Dalje, što je važno, dokumentirati sve te postupke. I na razini zdravstvenih ustanova postoji obaveza da se služba zdravstvena tako organizira da žena koja traži pobačaj, kontracepciju, sterilizaciju, bilo šta od ovih reproduktivnih mjera, da je može dobiti usprkos toga što jedan ili veći broj liječnika ulažu priziv savjesti. Šta imamo kod nas u Hrvatskoj što moramo riješiti? Mi imamo pravo na priziv savjesti od 2003. godine u Zakonu o liječništvu, medicinskim sestrama i tako dalje. Danas je 17. recimo da nemamo podatke za 17. nije godina prošla, ali do 16. mi bi trebali imati neke podatke o učincima tog zakona koji je jednostrano osigurao prava zdravstvenim radnicima, a ni na koji način nije riješio, nije balansirao to pravo zdravstvenih radnika sa pravima pacijenata. Mi, znači, ne znamo niti koliko imamo prizivača u Hrvatskoj, niti tko su, da li su to ginekolozi, da li su to anesteziolozi, da ne nabrajam. Da li su to medicinske sestre, koliko koga. Ne znamo kako su oni raspoređeni u zdravstvenim ustanovama, što je važno za obavljanje službe. Ne znamo koliko su oni pacijenata odbili, pa su ih uputili, što je njihova obaveza, drugdje, gdje će dotična osoba dobiti traženi zahvat. Ne znamo kako informiraju pacijentice i da li ih informiraju u kojoj mjeri. Na drugoj strani postoji također, ne znam da li da to nazovem, prešućivanje koje je najbolji oblik cenzure. Mi nemamo pojma šta se službenih nekih statističkih podataka ili stručnih medicinskih, šta se dešava sa ženama, sa pacijenticama. Koliko je žena odbijeno da učine abortus zbog toga što postoji priziv savjesti? Koliko ih je zaista poslano nekom drugom? Koliko ih je dobilo informacije? Koliko su se pribjegli ilegalnim pobačajima? Ništa ne znamo. Koliko su zbog toga što su morali tražiti intervenciju negdje drugdje zakasnile za pobačajem, imale zbog toga možda kasni kriminalni pobačaj? U krajnjoj liniji, da li su neke žene odustale od pobačaja jer ga nisu mogle dobiti i rodile djecu? Znači, ništa od toga ne znamo jer ne želimo znati. Drugog razloga nema. Šta učiniti u takvoj situaciji? Ukinuti pravo na priziv savjesti, kojeg neke zemlje evropske nemaju. Švedska, Finska, Češka, Bugarska i Island, čini mi se, koje je izvan Evropske unije. Mi govorimo o tome da priziv savjesti treba regulirati. Ne ukinuti, nego regulirati tako da se balansiraju prava liječnika, odnosno zdravstvenih radnika, i prava žena. U ovom slučaju, kad govorimo o reproduktivnim pravima, jel? Znači, trebala bi postojati neka procedura kojom se priziv savjesti odobrava. Onako slično kao što je u vojsci, ne možeš ti doći i reći ja neću uzeti oružje, nego moraš proći
kroz jedan zakonom regulirani postupak. Znači, tko može tražiti? Da li liječnik, da li samo onaj koji vrši abortus, ili može tražiti priziv savjesti činovnica u bolnici koja tipka otpusno pismo, ili vozač, znači paramedicinsko osoblje. I ko, nema, to možemo u diskusiji. Znači, tko može tražiti? Postupak jedan treba postojati, kome se zahtjev postavlja, ko odobrava, a možda žalbeni postupak kako je odbijeno nekome i tako dalje. Slično kao u odbijanju služenja vojne obaveze. Zbog organizacije zdravstvene službe trebao bi postojati, kao i za vojsku, registar osoblja koje se priziva, koje ne obavlja određene legalne zdravstvene postupke, jer se ne može organizirati služba ako ne znaš ko u ovoj bolnici radi, ako nešto ne radi. Pacijentice bi morale biti informirane unaprijed ko je prizivač savjesti, da mogu birati liječnika. Neke će izabrati, odgovarat će im takav liječnik, drugima neće odgovarati pa će potražiti drugog na vrijeme. Postupak transfera pacijentice ne prizivaču mora biti reguliran, a ne samo reći gospođo ja ne radim, a vi se snađite, kao što danas vjerojatno to izgleda. Mora biti dokumentiran cijeli taj postupak oko priziva savjesti, kako bi se mogli evaluirati učinci takvih zakona i propisa. Dalje, sve organizacija zdravstvene službe koja danas postoji po zakonu, ali se o zakonu o zdravstvenoj zaštiti, međutim, taj se zakon ne poštuje. Jednostavno se pušta nerad i evaluacija učinaka zakona o pravu na priziv savjesti na sve aktere, na zdravstvene radnike koji se prizivaju, a posebno moram reći na pacijente koji su ovdje zakinuti. I još samo na kraju, da prilikom izrade zakona novog, ako ćemo unutra regulirati priziv savjesti, iako ja osobno mislim da je bolje regulirati ga posebnim zakonom za cjelokupnu medicinu, a ne samo za reproduktivnu, mi imamo, što je Ivana spomenula, odluke odbora za praćenje konvencije o svim uklanjanju svih oblika diskriminacije žena, koje predlaže Hrvatskoj državi da regulira pravo na priziv savjesti, a posebno institucionalni, koji mi doživljavamo da čitave ustanove zapravo ne obavljaju pobačaj. Spomenula bi da smo, i traži također da se regulira dostupnost kontracepcije i pobačaja ekonomska na teret zdravstvenog osiguranja, i tu nam je stavljen rok od 2 godine, znači ovo je bila 15. nama u lipnju i u srpnju ove godine ističe 2-godišnji rok u kojem je od nas kao članice konvencije zatraženo da odgovorimo šta smo učinili s time u vezi. Imamo rješenje Ustavnog suda, isto opominja da se to treba riješiti. Vrlo su važne nešto što se ne odnosi na direktno na Hrvatsku, nego zaključno mišljenje Odbora za prava djeteta koje je dato Svetoj stolici 2014. zbog toga što katolički stavovi imaju veliki utjecaj na problem priziva savjesti u medicini i u reproduktivno područje. Tako da se vide iz tog jako dobro stavovi Ujedinjenih naroda u odnosu na te vjerske stavove koji nam se nameću. I naravno tu je rezolucija Europskog parlamenta o pravi na priziv savjesti u zakonitoj zdravstvenoj zaštiti, koja također kaže da to treba bolje regulirati.
Sada smo imali i posjete nekoliko funkcionera iz Ujedinjenih naroda i iz Europskog parlamenta koji su govorili sa zabrinutošću o reproduktivnim pravima i pobačaju ovdje u Hrvatskoj i s njihovim izvještajima možemo se također koristiti u izradi, u reguliranju tog problema priziva savjesti. Hvala lijepa. Hvala lijepo i doktorici Gorani Đurić koja nam je dala ovako sažeti prikaz konkretnih pitanja koja bi trebalo regulirati po pitanju priziva savjesti. Ja sada otvaram raspravu. Molim sve govornice i govornike koji se javljaju za raspravu da se predstave i ljubazno molim koliko god je to moguće s obzirom da je cilj ovog okruglog stola da izađemo sa nekim konkretnim prijedlozima oko nekih zakonodavnih rješenja koje treba ugraditi, da budete maksimalno moguće konkretni po tom pitanju. Evo, hvala puno i primamo prijave. Baš nitko nema nikakav prijedlog ili komentar. Evo imamo. Poštovanje svima. Dobar dan, ja sam Silva Žele, donedavno zastupnica u Skupštini grada Zagreba i članica Povjerenstva za ravnopravnost spolova, pa sam kao takva i danas pozvana. Ono što bih htjela kratko prokomentirati, doktor Lepošić je spominjao ovaj dionik edukacije mladih, od kojih bi to trebali biti i razrednici u školama i profesori. Ja osobno imam iskustvo razrednice od moje kćeri koja je prilikom uvođenja tog zdravstvenog odgoja sazvala roditeljski sastanak i sama zbog svojih predrasuda prvo huškala roditelje, predstavila to nešto kao nešto jako sad strašno i loše, ali da se mi ne brinemo jer će ona ipak to nekako te teme sažet, suziti slično, pa bi ja ipak evo neki moj stav da možda za puno profesore razrednika da ovaj, iako imamo neku ovaj mišljenje da su svi otvoreni i da će to raditi objektivno, da možda više baš vanjske stručnjake za te neke teme, jer bi se to moglo kod nas pretvoriti stvarno u nekakvo ovaj, opet izobličavanje tog programa. I drugo što sam samo htjela kod priziva savjesti prokomentirati, ne znam, evo da li to, ovo mi se jako svidjelo, ovaj registar prizivača. Tu bi samo htjela reći onda da kad registar postoji, da se naravno ovaj ta jedan, ovaj, kad je osoba u registru, da onda ni u privatnoj praksi naravno ne može to raditi na takav način. Evo neko moje viđenje laičko toga. Hvala. Evo prvo, ovo ja. Vi ste se, da tako kažem, pod navodnicima spustili na nižu razinu na ovaj, profesoricu ili ne znam, razrednicu u razredu. Ne? A ja imam informaciju, recimo, da jedna bivša ministrica, ravnateljica jedne, dakle, gimnazije, iz kojom sam inače privatno dobar, je eksplicitno u medijima izjavila od tada u to vrijeme da ona sigurno taj zdravstveni odgoj neće provoditi u svojoj školi. Dakle, još jedan put, kao što sam malo prije rekao, dobrodošli u Hrvatsku. Dakle, tu je sad pitanje pravne države kao takve. To je to. Ima priziv savjesti možda. Da, vjerojatno ima priziv savjesti, ne provođenje zdravstvenog odgoja. Tako da, a što se tiče provoditelja, vidjeli ste onaj jedan slajd. Predviđeno je, dakle, i vanjski suradnici i to su, dakle, liječnici, jer uzimo o nekim temama koje su čisto stručne. Teško je to u ono vrijeme kada je bio ministar Jovanović, kada smo razgovarali s njim, ja sam mu rekao u nekoliko navrata, teško je očekivati od profesora pojedinih područja, tipa, recimo, ne znam, matematike, fizike, koji su razrednici u pojedinim razredima, da govore, na primjer, o spolno prenosivim bolestima. Nije problem da oni nauče o tome, da vide u literaturi. Problem nastaje onoga trenutka kada prvi učenik digne dva prsta i pita dodatna pitanja da se razjasne nešto, da se nešto razjasne. E tu onda, tu počinje problem. Tako da smo mi upravo iz tih razloga za stručne teme predvidjeli da svakako budu vanjski suradnici. Hvala lijepo. Evo gospodin u drugom redu, izvolite. Vladimir Jug, Facebook grupa Mjesni odbor Remetinec, znači ja preko te grupe isto educiram svoje građane iz mjesnom odboru. Ono što sam ja primijetio, fali mi dio, abortus nije nužna stvar, ali što država nudi da netko iznese ovoga trudnoću i da nastavi ovoga, da li oduze dijete, ako neko nikako ne želi dijete ili ako ne želi dijete ili ako je silovano nekakva djevojčica i tako dalje, što država po tom planu radi i da li nešto
ima takav program uopće. Hvala. Evo, probat ću odgovoriti na ovo pitanje, pa na to se osvrnio i Ustavni sud. Znači, Ustavni sud je smatrao da treba poboljšati cijeli taj sustav mogućnosti koje osobe imaju pri odlučivanju, u smislu ako imaju svu tu podršku, možda će se odlučiti za roditelje, a neće na pobačaj. Međutim, koliko je to moguće ovim zakonom riješiti, ja nisam sigurna. Jer ako vi vidite, to je bilo na mom slajdu, šta je sve Ustavni sud spomenuo, jaslice, mjere socijalne zaštite, radnopravne zaštite, mislim da se to ne može riješiti ovim zakonom. Generalno, koliko se može riješiti zakonom i gdje smo mi tu u Hrvatskoj. Ali definitivno je, ja se slažem, nešto na čemu bi trebalo itekako raditi u smislu poboljšanja cijelog tog sustava. I onda u tom smislu bi eventualno savjetovanje imalo smisla kada bi zaista postojalo mogućnost prava koje trudne osobe, ne samo ove koje odlučuju hoće li pobačaj ili ne, nego generalno trudnice imale. Jel? Ali ne znam što se radi na tome, mislim da zapravo ne puno, ovo je neka nominalna namjera izražena, odnosno neka simbolika, ali koliko će se raditi na tome, koliko se uopće radi na socijalnoj sigurnosti građana i građanki Hrvatske. Možda potiknuti djeteta da ne treba da majke se odužne i da stavi dalje život, udomljavati i tako dalje. A to bi krčalo prava osobe na samo odrađenje. Da, ali ne možete natjerati osobu da 9 mjeseci drži da iznese trudnoću i onda je oduzeti dijete. Mislim da to ne, ali ova druga je u smislu omogućavanja izbora na ovaj način da postoji podrška za one koje možda bi rodile ili ne znaju ili bi rodile, ali treba im podrška. Svakako, znači svakako treba postaviti sustav podrške. Hvala lijepo. Evo gospođa, u drugi red isto. Dobar dan, Jelena Holi, magistra farmacije, članica stranke ORAH. Zanima me koliko posto je smanjila broj pobačaja ova pilula za dan poslije, koju svakako pozdravljam. Nemam te podatke, doista kao privatna liječnica, nemam te podatke. Prosim, mislim da bi se stručne... A doktor Lepušić? Nema. Stručna društva, hvala što ste postavili to pitanje, jer nama nedostaje analiza i statističkih podataka. Mi ni ne znamo koliko se proda pilula za dan poslije, mi to ne znamo. Ali to se može dobiti, to je vrlo jednostavno i to se može dobiti. Oprosti, ja se tamo nisam se niti ne vodio o tome evidencija, to je prvo, drugo, relativno mali vremenski period, to unazad godinu dana, godinu i pol, da je tako da liberalizirano. Da. Mislim, naša statistika je ovako, kad se gleda, mi imamo sve, imamo nisku stopu, imamo ovo, ali kad vi bolje razmotrite te vitalno statističke podatke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, vidite da tamo nedostaju neke ključne stvari. Recimo, koliko je učinjeno pobačaja nakon 10. tjedna od začeća? Koje su indikacije bile za to? Koliko ima silovanja? Mi to u našim podacima, nažalost, nemamo. Hvala, može dalje. Evo, gospođa, treći red. Ja sam ginekolog u klinici za dječje bolesti, znači u Klaićevoj, moja populacija su samo adolescenti, djeca. Pa bi se ja onda osvrnula samo na tu populaciju. Na prvo mjesto apsolutno zdravstveni odgoj. To sigurno u školama treba biti ko će predavati, mislim da određene krize savjesti tu treba biti, ko se ne osjeća za to sposobno, to treba poštivati, ali zaista da djeca dobiju točne i prave informacije, što bi strašno pomagali. Drugo, ja bi se malo osvrnula na ovu definiciju prekida trudnoće do 10 tjedana od začeća. Znači, kako mi računamo trudnoću, znači tjedne trudnoće od posljednje menstruacije, znači to je onda 12 tjedana izostanka menstruacije, amenoreje. Znači, začeće se dešava 2 tjedna poslije toga. Zbog čega govorim? Jer sam imala slučaj jedne djevojke koja je sa 11 tjedana izostanka, znači još uvijek je bilo tih 10 tjedana od začeća, otišla je u zdravstvenu ustanovu na prekid trudnoće i vratili su je da je prevelika trudnoća.
I onda je iz Zagreba otišla u Rijeku gdje je obavila prekid trudnoće, gdje su se čudom čudili kako može biti preveliko kad je to sve bilo normalno zakonskim okvirima. Znači, tu treba jasno naglasiti što znači tih 10 tjedana trudnoće, koliko se po zakonu može napraviti. Nadalje, što se tiče kontracepcije, apsolutno za adolescentnu populaciju treba biti besplatna. I ova hitna kontracepcija sa 200 ili 250 kuna jedna tableta je njima nedostupna. I reći će, znaju da postoji, ali oni nemaju novice. Naravno, roditelj najčešće o tome ništa ne zna. I još jedna stvar, bio jedan slajd u vezi anestezije za vrijeme prekida trudnoće. Znači, apsolutno bi u ovoj mladoj populaciji išli na ipak opću anesteziju i to je znamo necrni cervi, znači i ustrašene djevojke. Ali bi onda još naglasila što se tiče zakona, s obzirom da su sad prijedlozi u vezi novog zakona. Po starom zakonu, ono koje stalno spominjamo iz 78. godine, znači skoro 40 godina, piše da do 16. godine treba roditelj potpisati. Dalje nema ništa od 16. do 18. ako to podrazumijeva da znači onda ne treba potpis roditelja. U ovom jednom prijedlogu je bilo da niti do 16. godine ne bi trebalo potpisati, znači autorizacija treće osobe. Međutim, mi imamo zakon o pravu pacijenata gdje govori da svaka dijete, znači do 18. godine, koje dolazi u takvoj ustanovi, na dijagnostički ili terapijski zahvat treba potpis roditelja. Znači, to je kolizija dva zakona i tu treba jako paziti kod donošenja novog zakona, kada treba biti roditelj, da li treba potpisati i koje su to zapravo te dobre granice. Ja vam se zahvaljujem kolegice Šihanić na ovim primjedbama i svakako je tu otvoren prostor za ne samo diskusiju, nego za mišljenja stručnih društava u vezi s tim golemim problemom. Mi znamo za tu koliziju i to je ta dva zakona, to je uvijek bilo nevjerojatno da mlada cura ne mre dobiti generalnu anesteziju, a može joj se učiniti prekid trudnoće. Izvolite. Evo, znaš, Nives, vjerojatno znaš iz klinike, ja inače radim u Vinogradskoj, bez obzira da li je adolescentica ili uvjetno rečeno starija osoba, po zahtjevu se uvijek, da ako žena izrazi želju recimo za punom anestezijom, ne komplicira se, daje se. Dakle, ako adolescentica pogotovo, to se već u startu preporuča odmah puna anestezija. Tako da tu, koliko ja znam, evo barem u našoj klinici apsolutno nikakvih problema nema. Apsolutno, evo ja mogu samo reći za našu kliniku, tu nema problema doista što se toga tiče. Još sam nešto reći pa sam zaboravio. Mislim, ja sam navela preporuke Svjetske zdravstvene organizacije koja ima problem, koja nadgleda problem, sagledava problem pobačaja u svijetu, konkretno u zemljama u razvoju gdje su uvjeti za vršenje pobačaja vrlo, vrlo oskudni, gdje zapravo svaka anestezija je dobro došla, bilo kakva, i nastoji zapravo pojednostaviti taj cjelokupni postupak. Naravno, kod nas je druga stvar, postoji u javnim ustanovama u kojima se javnim i privatnim bolnicama postoji dostupan je anesteziolog, pa da anesteziju već kakva je adekvatna. Ja sam htio reći, to da mi ne pobjegne misao. U biti roditelj ne potpisuje pristanak na prekid trudnoće, on potpisuje za anesteziju. Dakle, on potpisuje pristanak za anesteziju, u tome što se. A ja sam samo htjela reći da postoji isto u pravu načela određena kako tumačiti zakone kad su u sukobu i taj lex specialis koji bi u ovom slučaju bio zakon o pobačaju bi bio znači nešto što čemu se daje prednost u tumačenju ove lex, da, tako da, ali ok, ako ima problema treba regulirati, ali ću reći da sada isto po kim opće važećim načelima u pravu, taj zakon o pobačaju je lex specialis i treba primjenjivati odredbe tog zakona u smislu netraženja dopuštenja. Zadnji red. Dobar dan, Paula Zore, aktivistkinja. Dakle, ja bih se samo osvrnula na ovo pitanje što država radi za podršku ženama koje žele roditi.
Ne može se jedan aspekt ženskog života izdvajati od ostalih. Država ne podržava, odnosno slabo podržava žene, ali mora ih podržavati u svim aspektima njihovog života, ne štititi, nego podržavati da bi one mogle donijeti slobodnu odluku. Dakle, to je jedino moguće kroz promicanje rodne ravnopravnosti u svim aspektima života. Prema tome, jedna od takvih mjera koje i Sido spominje u svojim komentarima je recimo nedostatak dječjih vrtića. To je nešto što bi pomoglo ženama da izađu na tržište rada, što bi im olakšalo njihove živote. Dakle, pitanje je, kada govorimo o toj socijalnoj podršci, o podršci za svaku odluku, a ne, dakle, podržat ćemo za ovu, a za ovu nećemo. Evo, samo toliko. Hvala. Imali smo tu u trećem redu lijevo isto jednu ruku u zraku. Dobar dan svima, Mirjana Grabovac, aktivistkinja. Nekoliko stvari, prvo ću biti kratka. Prvo, što se tiče ovog anestezije pri pobačaju, ja osobno ne znam podatke, ali vi ćete to znati. Dakle, koliko ja znam, cijena sa anestezijom i bez anestezije nije ista. Ne znam kako je samo... E, da, vidite sad, ja sam privatno dobila neke druge podatke, to je tako. Dobro, ne znam onda za maloljetne osobe da li je ta cijena, da li one plaćaju taj pobačaj? Pobačaj se plaća generalno, bez obzira maloljetna, punoljetna ili što, a cijena je potpuno ista, ako me neko nije čuo, sa ili bez anestezije. Ne, na to plaćuje sa anestezija, Sanja, ne moraš s glavom, ne. I ja ti govorim na razini Vinogradske bolnice, sad da li negdje drugdje se radi nešto drugo, ne znam, ne mogu reći. Mislim, evo, činjenica da postoje različita mišljenja, već indikativna da nešto, trebalo bi to biti sasvim jasno da li je. I sad, još jedna stvar, što se tiče, ne znam koliko se može u zakonu to poticati, ali ne bismo li bi se trebali truditi da pređemo što prije na medikamentozni pobačaj. Stalno govorimo o operaciji, jel? Pa ne znam koliko možemo u tom smislu nastojati bolje. Dozvolite da odgovorim. Mislim da je sramota moje struke da se medikamentozni pobačaj ne upotrebljava više nego što se sada upotrebljava potiho. Ja svoje pacijentice moram transferirati, slati u Rijeku, Pulu. A imate i na internetu raznih reklamica koje omogućuju pobačaj u finoj klinici u Austriji, prevedeno na hrvatski i tako dalje. Medikamentozni pobačaj se u zemljama zapada vrši u 50% slučajeva, više manje. Dakle, pola od svih induciranih legalnih pobačaja vrši se na taj način. Ja znam da je taj postupak za one koji ga moraju, koji ga vrše, koji se skrbe za ženu, na neki način kompliciran. To su barem dva dolaska i tako dalje, ali to je ipak za mnoge žene prihvatljiviji način i jednostavno žele takvu mogućnost iskoristiti. Ja s ovog mjesta, kao dugogodišnja ginekologinja, imam 66 godina, radim od 75. Pozivam stručna društva da što prije naprave smjernice u vezi sa induciranim pobačajem koje nama nedostaju, bilo kakav osvrt na tu problematiku, jer nemojmo se zavaravati. Bez obzira na stopu od 8.5 na 1000, ona je sigurno veća ekstrapolacijom s podacima iz svijeta, gdje je pola pobačaja ilegalno. I mislim da je tu moja struka zakazala ponašajući se poput noja. I da taj problem ne smijemo ispustiti iz ruku, jednostavno ne smijemo biti smiješni i ne pratiti moderne trendove u medicini. Dakle, svi udžbenici relevantni, sva svjetska udruženja ginekologa porodničara, Svjetska zdravstvena organizacija nudi dva modela pobačaja
govorimo uvijek o ovom pobačaju do 10. tjedna od začeća. Kod nas nudi mogućnost pobačaja bilo kirurškim putem, bilo medikamentoznim putem. I ako mi to ne stavimo u zakon, ja sumnjam da će se to ostvarivati. Kao što i ne sumnjam da se to već ostvaruje. Vi mifepriston, mifegin možete vrlo lako nabaviti na internetu, ne zavaravajmo se. Mi smo ispustili iz ruke populaciju jednu koja se brine sama za sebe, jer ne može, jer ne nailazi na odgovor stručnih službi. Hvala, idemo dalje. Imamo još pitanje. Ja sam Silvija Trgovec-Grajf, savjetnica pučke pravobraniteljice i službe za suzbijanje diskriminacije. Zapravo sam htjela podijeliti ovdje jednu svoju osobnu dilemu, a to je da li prigovor savjesti uopće ima mjesta u sustavu javnog zdravstva. Dakle, svaki liječnik možda ima mogućnost odabrati želi li raditi u sustavu javnog zdravstva koji onda nudi svoju košaricu u kojoj svakako jest i pobađaj ili ne. Međutim, to je sigurno jedno pitanje koje se može raspraviti. Velim, to je moja osobna dilema, međutim zanima me da li je u Republici Hrvatskoj, da li su zabilježeni slučajevi ulaganja prigovora savjesti na bilo koji drugi medicinski postupak osim za prekid trudnoće. Dakle, da li postoji neki drugi medicin, ne znam, tipa transfuzije krvi koju ne dopuštaju neke vjere ili tako nešto. Ili je ipak to samo riječ opet o reproduktivnim pravima žene i samo u tom segmentu se ulažu prigovori? Uglavnom je riječ o tome. Osim pobačaja, neki kolege stavljaju priziv savjesti na propisivanje kontracepcije. Uglavnom je, to su reproduktivna prava. Ja barem nisam čula da bi se prigovor savjesti recimo dao za, ne znam, operaciju implanta. Da bi neko imao u tom smislu. Nisam čula za to. Dakle, nekako sad slušajući ovu raspravu otvorilo mi se pitanje, dakle, ravnateljica jedne gimnazije je rekla da dok je ona u školi da se neće predavati obavezni kurikulum. Ne znam, danas sutra se može desiti da matičar u bilo kojem matičnom uredu može reći ne želim registrirati istospolne parove zato što ulažem prigovor savjesti. Mislim da nekakav sustav javnih službi, evo ajmo tako reći, bi možda trebao jamčiti nekakav paket usluga koji jednostavno ulazi u opis radnog mjesta, pa svako od nas onda ima možda mogućnost. Ne znam, otvaram samo kao pitanje, evo nisam sigurna točno što mislim o tome, ali mi se čini da ovako široko tumačenje prava na prigovor savjesti može dovesti do jedne paralize kompletnog sustava u svakom segmentu, ne samo u zdravstvu, nego... Evo ja bih zapravo nešto dodala iz međunarodno pravne prakse. Mislim da, to se počelo dešavati i u drugim zemljama i bili su neki predmeti, na primjer, na Europskom sudu za ljudska prava i tamo je rečeno, znači, da ne može matičar izražavati prigovor savjesti u smislu da ne želi sklopiti brak koji je prepoznat ili registrirati partnerstvo koje je zakonsko prepoznato pravo u državi. Isto tako je bio predmet gdje su dvije farmaceutkinje odbile dati ovu kontracepciju. Također je Europski sud za ljudska prava rekao da ne ide tako daleko. Mi smo u Hrvatskoj navodno imali slučaj na otoku gdje je isto osoba izrazila prigovor savjesti, ali dakle to ne bi bilo u skladu sa dopuštenim opsegom prigovora savjesti. Znači ne seže tako daleko. Sad ova pitanja da li bi ga trebalo biti u to stavljam isto liječnicima na raspravu, ali u svakako u pravnom smislu ovim drugim situacijama ne postoji pravo na prigovor savjesti. Jer da, svakako ako bi se dopustilo tako široko, onda je stvarno pitanje. I naravno profesori i ravnatelji ne mogu odlučiti temeljem prigovora savjesti da neće provoditi spolni odgoj, to isto ne postoji. Zašto jedni da, drugi ne? Da. Znate, svi mi na poslu vrlo često odrađujemo stvari u koje ono iskonski vjerujemo i mislimo da su dobre stvari, isto tako odrađujemo stvari za koje možda malo manje da vjerujemo, ali su nam jednostavno dio svakodnevnog posla i moraš ih odrađivati.
svako od nas, ajmo reći uvjetno, ima nekakav onda i mogućnost izbora, želi li u tome sudjelovati ili ne želi, pa ako ne želi, ne znam. Da. Tražit ćeš si posao koji ti bolje odgovara, ne? Tako da ne znam, evo, to mi je stvarno jedna dilema za koju nisam sigurna što mislim, ali mislim da je svakako pitanje koje je zaslužilo da se raspravi, razmotri. Da. Jer mi se isto tako čini da, koliko sam pratila po medijima, dakle, pučka pravobraniteljica, ravnopravnost spolova i nije naša primarna djelatnost, jer postoji pravobraniteljica za ravnopravnost spolova. Ali koliko sam onako kao građanin pratila po medijima, uvijek su ti prigovori savjesti zapravo vezani isključivo seksualna reproduktivna prava. Žene. Da. I da. Ima i spolnih, seksualnih manjina. Da. Da. Da, pa mislim postoji... Mi ne možemo pobjeći od sadašnje legislative. Mislim, vi znate moj stav, ja se apsolutno protivim mogućnosti priziva savjesti u medicini, poput ovih zemalja koje imaju, ja se slažem s tim administracijama, ali kod nas to nije tako i kod nas priziv savjesti jest reguliran Zakonom o liječništvu. I mi to moramo prihvatiti, ali i zatražiti da se on bolje regulira. To će zahtijevati jedan poseban, ponovno jedan poseban skup, argumentirani skup, potkrijepljen podacima. Mi podataka nešto ima Ured za ravnopravnost spolova, ali mi podatke o tome nemamo. Hvala, imamo pitanje ili komentar u zadnjem redu. Dobar dan svima, ja sam Željka Draušnik iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Prvo što bih htjela reći da podatke koje mi objavljujemo, to nisu naši podaci, to su podaci koje mi dobijemo iz zdravstvenih ustanova. Mi nemamo mogućnost kažnjavanja ili praćenja tih zdravstvenih ustanova. Mi zaista na redovnoj bazi, što u službenim putovima, što nekakvim našim privatnim poznanstvima, radimo na poboljšanju i kvantitete i kvalitete tih podataka. Ono što ste spomenuli da se recimo ne zna zbog čeg se točno u Hrvatskoj rade konkretno pobačaj na zahtjev, koji je pravi razlog, koja je indikacija, najveći razlog je u tome što mi te podatke nemamo. Dakle, mi dobijemo podatak da je pobačaj napravljen, ali zašto? Tog podatka nema. Na recimo 500 podataka u Hrvatskoj mi ne možemo reći to je glavni razlog. Dakle, treba biti veći pul podataka da iz njih možemo doći do nekog zaključka. Dakle, jednostavno u Hrvatskoj ne postoji taj neki odgoj, odnosno tih praćenja podataka, uopće prikupljanja i ono što je bitnije, nekakvih intervencija na temelju tih podataka. Jer ako neka ustanova prijavi 5 namjernih pobačaja, ona će nastaviti isto raditi neovisno o tome da li ih je prijavila 5 ili 500. Dakle, neće neko doći u njezinu kontrolu i reći aha, vi radite malo pobačaja, vama recimo nisu potrebni veća nekakva ulaganja. Dakle, neovisno o tome što ustanova prijavi, ona nastavlja neovisno raditi. A druga stvar koju bih htjela prokomentirati, to je u trenutno važećem zakonu, kako vidim tako intencija za budući zakon, da se pobačaj obavljaju samo u stacionarnim zdravstvenim ustanovama. Pa bih zato samo htjela upozoriti na važnost, odnosno na postojanje ovih pobačaja na crnu. Dakle, mora se raditi veći nadzor privatnih ambulanti, odnosno privatnih zdravstvenih radnika, koji najvjerojatnije rade to na crno. Eto, hvala. Osjećam se prozvanom da odgovorim na ovo pitanje, posebno na ovaj zadnji dio, jer sam ja privatno radim od 94. godine i nisam ovlaštena za vršenje pobačaja i ne radim ih. To molim da se zna. Drugo, svakako se slažem s tim da je potrebno nad tim segmentom imati više nadzora, ali to se jednostavno propušta. Slučajno ili namjerno nije sada bitno, ali svima je jasno o čemu se radi i kakvi su to spontani pobačaji koji su tako silno narasli. Dakle, ja bih ovdje samo htjela reći da se ne radi samo o privatnim ustanovama, ordinacijama gdje se to možda radi,
nego se radi i o javnim ustanovama gdje se to možda radi pod drugim imenom. Takav slučaj smo imali, kolege su bili sankcionirani, da se razumijemo. Drugo što sam ja stavila, da se pobačaj može vršiti kao naš zahtjev u svim ovlaštenim ustanovama, javnim ili privatnim. Ovdje, s obzirom na ono što Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje, nije rečeno da se pobačaj ne bi mogao vršiti i u nekoj opremljenoj poliklinici koja ima mogućnost resuscitacije. To je recimo takva, to je rečenica iz američkog udžbenika iz 2014. godine. To je za raspravu. U svakom slučaju mislim da je da bi bilo za naše uvjete dovoljno da se prekidi trudnoće rade u javnim i privatnim ustanovama bolničkog tipa. To je moj stav i mislim da je u ovoj situaciji da bi to bilo dovoljno i da su kapaciteti svih naših ustanova dovoljni da se prekidi trudnoće rade na taj način. Žene će uvijek ići težiti za privatnošću i privatnost na koju ona ima pravo kad se radi o prekidu trudnoće, to je to što joj ustanova kud je upućujemo mora omogućiti, a ne da dođe prijaviti pobačaj pa ju se odgovara na način da ju se nameću svoji religijski stavovi po tom pitanju. Moje iskustvo od jučer. Hvala. Dakle, golem je posao pred nama. Mislim, donošenje ovog novog zakona je neobično ozbiljna stvar za našu struku, za žensku populaciju, ali i za naše demografske trendove. Dakle, mi nećemo ništa učiniti ako ovaj zakon ili rješenja u ovom zakonu novom na neki način propustimo iz ruke. Mi ga moramo poboljšati, omogućiti veću dostupnost legalnom pobačaju koji se može nadzirati, koji se može statistički pratiti da bismo mogli, dakle država mora imati tu jasan, nedvosmisleni nadzor. I naravno, cijene pobačaja izjednačiti u svim ustanovama, ako se već plaćaju, mi se zalažemo i mislim da Hrvatska će to morati prihvatiti, da Zavod za zdravstveno osiguranje sudjeluje u tom medicinskom zahvatu. Hvala lijepa. Imamo li još pitanja ili komentara iz publike, prijedloga? Budući da nemamo više komentara, evo Sanja Cesar iz Cesi bih htjela pročitati jednu poruku koja je stigla uoči ovog skupa. Hvala Nimes. Dakle, samo obećala sam da ću pročitati poruku, dakle, predsjednice Hrvatske udruge za promicanje prava pacijenata, psihoterapeutkinje Jasnije Karačić, koja nam se javila i rekla da koristi ovu priliku kako bih pohvalila današnji skup. Nažalost, neću moći biti prisutna jer putujem u Bruxelles gdje također spominjem ovu temu u ime Hrvatske udruge za promicanje prava pacijenata, pa će mi biti drago ako ćete moći prenijeti moju poruku o važnosti prava na izbor žene kao odluke o pobačaju, upravo da se ne krše prava pacijenata. Zabranom istog samo bi naraslo crno tržište i velik broj komplikacija prilikom pobačaja. Inače, udruga ima jako velik broj prijava po pitanju mogućnosti obavljanja pobačaja u Hrvatskom, pa bi o tome svakako trebalo raditi. Srdačan pozdrav. Hvala lijepa. Ako više nemamo komentara i pitanja, ja bih se zahvalila našim panelisticama i panelistu sa jednim zapravo konkretnim zaključkom koji možda možemo iznijeti nakon ovog okruglog stola, a to je da je unutar ove dvije godine koje Ustavni sud postavio za rok za
unapređenje postojećeg ili donošenje novog zakona, zapravo treba provesti cijeli jedan niz empirijskih istraživanja kako o tome šta se stvarno dešava u praksi, tako i o nekakvoj komparativnoj međunarodnoj praksi, da bismo kao podlogu za taj novi zakon imali najrecentnije rezultate i kako bi se on donosio na temelju činjenica i znanstveno ustanovljenih spoznaja. U tom smislu puno vam hvala svima na dolasku i na pažnji i pozivam vas na kavu u predvorju ove dvorane. Hvala lijepa, do idućeg susreta.